ko ima zezanja, ali nije ništa kao nosilje, ovdje svi su kao obitelj. Kako im se date za menzine? Reci stop nasilju. Ljubav nije nasilj. Svako djete treba osmijeh, pruži ruku, budi prijatelj. Širimo ljubav, ne mrzimo nasilje. Širimo ljubav i toleranciju. Glavna poruka je da treba biti tolerancije među ljudima i općenito ne nasilje među djecom. Ovdje su svi prijatelji, lijepo se družimo i zabavimo. Jedno poručili, stop nasilje, učinimo svijet bolji.